Sve u Zagrebu prati naša Mirna Brekalo, izravno sada uključujemo. Mirna, prvo da provjerimo, nema li nikakvih uhićenja danas. A drugo, dakle, u tijeku je sastanak parlamentarne većine. Znali se kakve bi odluke mogle uslijediti? Oporba zaziva prijevremene izbore. Tko bi mogao naslijediti Darka Horvata? Da, nema danas nikakvih uhićenja. Ono što znamo je da bi danas trebali dobiti ime potencijalnog novog ministra graditeljstva. Inače, u medijima kruži neslužbeno ime Stjepana Čuraja, to je HNS-ovac iz stranke Hrvatske narodne stranke i on se spominje kao potencijalni kandidat za to mjesto. On je inače i došao ovdje na vladu na taj koalicijski sastanak. Osim imena novog ministra graditeljstva, očekujemo da ćemo i dobiti neke informacije ide li se u širu rekonstrukciju vlade, s obzirom da je svoj mandat na raspolaganje stavio i Boris Milošević, koji je zajedno sa Darkom Horvatom suokrivljenik u USKOK-ovom slučaju. Osim toga, danas sastanak sa predstavnicima državnih i javnih službi drži Josip Aladrović, to je ministar rada i mirovinskog sustava, no i njegovo se ime neslužbeno može čuti kao jedno od upletenih u aferu. Naime, u medije kao što od subote cure navodni iskazi, izvidi tajni iz USKOK-ovih istraga, SMS poruka, među njima se nalazi i ime Josipa Aladrovića, aktualnog ministra rada i mirovinskog sustava, da je on 2018. godine, kada je bio ravnatelj Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, također na poticaj Horvata i jedne druge osobe vršio nezakonita zapošljavanja u tom zavodu, odnosno da je osobama koje su trebale imati prvenstvo na natječaju na nezakonit način dodjeljivao pitanja kako bi bili što spremni na natječaj. Tako da zapravo ovaj sastanak danas koji se očekuje da će završiti iza 14 sati bi trebao odgovoriti na pitanje ukoliko široku rekonstrukciju vlade ide Andrej Plenković, s obzirom da HDZ i vlada odbacuju mogućnost novih izbora koje oporba traži. Oporba je pokrenula danas tu inicijativu za raspuštanjem sabora. Međutim, ona će iz proceduralnih razloga vrlo teško moći polučiti uspjeh, a i uz to nemaju većinu u saboru, tako da se ne očekuje da ta inicijativa koju oporba zaziva može raspustiti sabor. Inače, sabor se u Hrvatskoj od hrvatske samostalnosti raspustio svega dva puta. Ponovimo kako u ovih nekoliko dana vlada Andreja Plenkovića prolazi kroz jednu politički neugodnu situaciju. Jedan aktualni ministar koji je već razriješen je uhićen. Protiv jednog drugog aktualnog čelnika u vladi također ga USKOK sumnjiči, spominje se i ime jednog trećeg ministra, tako da je Plenković dosta, ajmo reći, politički emotivno u subotu reagirao, rekao kako bi DORH trebao objasniti zašto se u subotu jutro uhićuje i vode istrage protiv njegovih ministara. Podsjetimo, USKOK, odnosno Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, bio je pod velikom kritikom javnosti nakon što je uhićena još jedna Plenkovićeva ministrica, to je Gabrijela Žalac, bivša ministrica regionalnog razvoja, no ona je uhićena tek kad se u cijelu priču uplo i Ured europskog javnog tužitelja. Sada pak DORH, državno odvjetništvo i USKOK su iznenadili premijera Andreja Plenkovića ovim novim uhićenjima i očekujemo danas rasplet, barem jedan dio raspleta ove situacije. Pratit ćemo naravno taj rasplet. Mirna, hvala puno na javljanju, na informacijama.